Popcorn! Evo, djeco, po našim običajama se islama stavlja oko bora i ispod stola, što nas sjeća na malog Isusa koji se rodio u slamici. Evo, na stol stavljam malo slame. Kukuruza i pšenice, da nam sljedeća godina bude rodna i plodna. Hoćeš i ti, ti ćeš dati ovu ciroku, onda ćeš doći po svoje. Malo će vam dodavati, vidi. Davno Božić, mali Isus, mali Bog Božić rodio se u slami i kao sjećanje na njega svake godine na današnji dan Badnjak unosimo slamu u svoj dom. Molit ćemo malog Isusa da budemo zdravi, da narastemo i otpivat ćemo mu onu pjesmu koju smo o njemu naučili. Spasi